Abraham ili Ibrahim jedno je od najznačajnijih imena u religijskoj istoriji. Poštovan je u Bibliji i u Kur'anu, a smatra se pravcem monoteizma i uzorom vjere. Tri velike religije, judaizam, kršćanstvo i islam, vide u njemu ključnu ličnost Božijeg plana. U knjizi Postanka Abraham se prvi put pojavljuje pod imenom Abram, kao sin Terahod, u zemlji Uru Kaldejskom. Postanak 11.27-31. Ur je bio razvijen grad u južnoj Mezopotamiji, na prostoru današnjeg Iraka, poznat po trgovini, bogatstvu i poganskim kultovima. Upravo iz tog kulturnog i religijskog središta Abram kreće na svoj put. Najprije porodica seli iz Ura prema Haranu, na sjeveru Mezopotamije, današnja jugoistočna Turska ili sjever Sirije, gdje se nastanjuju na određeno vrijeme. Tamo Abram ostaje sve dok mu Bog nije uputio presudni poziv. Idi iz zemlje svoje, iz zavičaja svoga, i iz doma oca svoga, u zemlju koju ću ti pokazati. Postanak 12.1. To je poziv da napusti sigurnost poznatog svijeta, rodni grad, porodicu i nasljeđe i krene u nepoznato, oslanjajući se samo na Božje obećanje. Abram tada kreće prema zemlji Kanaan. Kanaan je zemlja smještena između rijeka Jordan i Mediteranskog mora, prostor današnjeg Izraela, Palestine i dijelova Lipana i Jordana. Ovo putovanje iz Ura preko Harana do Kanaana nije bilo samo fizičko premještanje s mjesta na mjesto, bilo je to i duhovno putovanje. Abram je ostavio iza sebe svijet idola i politeizma i krenuo putem vjere u jednog Boga. Bog mu daje obećanje da će od njega nastati veliki narod, da će njegovo ime postati veliko i da će preko njega biti blagoslovljeni svi narodi zemlje. Kasnije, Bog potvrđuje to obećanje riječima da će njegovo potomstvo biti mnogobrojno kao zvijezde na nebu i kao pijesak na morskoj obali. Postanak 15. U Bibliji savez između Boga i Abrahama zauzima centralno mjesto u razumijevanju odnosa Boga i njegovog izabranog naroda. U Postanku 17 čitamo kako se Bog ponovno javlja Abrahamu kada je imao 99 godina. Tada mu ne samo da potvrđuje obećanja o brojnome potomstvu i o zemlji koju će njegovi nasljednici baštiniti, nego sklapa i savez. Trajni, duhovni ugovor između Boga i Abrahamove porodice. Bog kaže: uspostavljam savez svoj između sebe i tebe i tvojega potomstva nakon tebe, od koljena do koljena, savez vječni. Da ću biti Bog tebi i tvome potomstvu poslije tebe. Postanak 17. To znači da savez nije ograničen samo na Abrahama lično, nego se proteže na sve njegove potomke. Znak tog saveza bio je obrezanje, u islamskoj tradiciji poznato i kao sunećenje. Obred koji je trebao podsjećati svaku generaciju na posebnu pripadnost Bogu. Svaki muški potomak, rođen u Abrahamovoj kući ili kupljen u njoj, trebao je biti obrezan 8. dana. Time je savez postajao vidljiv i fizički potvrđen, ne samo unutrašnje vjerovanje, nego i spoljašnje obilježje naroda zavjeta. Ono što je važno naglasiti jeste da se ovim činom naglašava dvostruka priroda saveza. S jedne strane, to je Božje obećanje, dar koji Bog daje Abrahamu i njegovom potomstvu, obećavajući blagoslov i zaštitu. S druge strane, to je obaveza. Narod zavjeta je pozvan na vjernost, poslušnost i čistoću pred Bogom. Kasnije će proroci i pisci Biblije često podsjećati Izrael da je obrezanje samo spoljašnji znak, ali da pravi savez zahtijeva i obrezano srce, unutrašnju odanost i poslušnost Bogu. Vidi Ponovljeni zakon 10.16 i Jeremija 4.4. Abrahamovo putovanje vjere nije bilo nimalo lako. Iako mu je Bog obećao potomstvo mnogobrojno kao zvijezde na nebu, Postanak 15.5, godine su prolazile, a Abraham i njegova žena Sara nisu imali djece. To je bila velika kušnja, jer u starom svijetu neplodnost nije bila samo lična bol, već i društvena sramota. Ipak, Bog je ostao vjeran svom obećanju. Kada je Abraham imao gotovo 100 godina, a Sara 90, Gospod im je objavio da će dobiti sina. Postanak 17.15-19. Sara se u početku nasmijala toj pomisli, jer je sve izgledalo nemoguće. Ali upravo u tome leži snaga priče.
Ono što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. U podstanku 21 čitamo o rođenju Isaka, čije ime znači onaj koji se smije, kao podsjetnik na Sarin smijeh nevjerice koji se pretvorio u smijeh radosti. Kroz Isaka Abraham postaje praotac izraelskog naroda i ključna figura u biblijskom zavjetu. Njegova vjera i poslušnost učinile su ga trajnim uzorom. Apostol Pavle u Novom zavjetu naglašava da je Abraham povjerovao Bogu i to mu se uračunalo u pravednost. Rimljanima 4.3, Galačanima 3.6. Time Abraham postaje model vjere i za hrišćane. Kuran opisuje Ibrahima kao Hanifa, čovjeka čistog monoteizma, onoga koji se potpuno okrenuo samo Bogu i koji nije bio među mnogobožcima. Kuran 3.67. Njegov život prikazan je kao primjer vjere i predanosti koja ne pristaje na kompromise. Od svoje mladosti Ibrahim se suprotstavljao idolopoklonstvu svoga naroda. U Kur'anu čitamo kako je odbacio obožavanje zvijezda, mjeseca i sunca, govoreći da se ne može klanjati onome što zalazi, već samo onome koji je stvorio nebesa i zemlju. Kur'an 6.76-79. Time je jasno pokazao da vjera u jednog Boga prevazilazi sve ljudske tradicije i običaje. Posebno mjesto zauzima priča o njegovoj ulozi u Mekki. Zajedno sa sinom Ismailom, Ibrahim podiže Kabu, prvu kuću podignutu ljudima, kao mjesto ibadeta i čiste vjere. Kur'an 2, 125-127. Dok podižu temelje, oni upućuju dovu. Gospodaru naš, primi ovo od nas, ti uistinu sve čuješ i sve znaš. Na taj način Ibrahim postaje simbol izvorne vjere i zajedništva svih proroka. Kuran ga naziva i ocem proroka, jer se iz njegove loze rađaju mnogi poslanici. Od Ismaila i Ishaka do Jakuba, Musaa i Isaa, neka je mir na sve njih. Kuran 6.84-86. Njegova uloga nije ograničena na jedan narod. Oni koji slijede vjeru Ibrahima, Hanifa, imaju pravo na njega. Kuran 22.78. Za muslimane, Ibrahim je primjer potpunog predanja Bogu. Onaj koji je, kada mu je gospodar rekao predaj se, odgovorio jednostavno, predajem se gospodaru svjetova. Kuran 2.131. I Biblija i Kuran prikazuju Abrahama, Ibrahima, kao uzor poslušnosti, povjerenja i odanosti Bogu. On je simbol vjere koja stoji iznad svega, vjere koja oblikuje narode i inspiriše generacije vjernika. U obje tradicije on je više od proroka, on je temelj cijele religijske historije. O njegovom životu i misiji moglo bi se govoriti mnogo više, a posebno o jednoj od najpoznatijih priča, iskušenju i žrtvi njegovog sina. Za tu temu smo pripremili poseban video. Ako želite saznati kako Biblija i Kuran opisuju taj događaj, link je u opisu i komentarima ispod ovog videa.